Danas je u Srebreniku održana 13. redovna sjednica gradskog vijeća na čijem je dnevnom redu bilo 19 tačaka. Potrebnu vijećničku podršku dobio je program rada gradskog vijeća za 2022. godinu, zatim prijedlog odluke o pokretanju inicijative za izmjenu trase autoputa Tuzla-Brčko-Orašje, a imenovane su članovi nadzornih, odnosno upravnih odbora u nekoliko javnih preduzeća i institucija, kao i direktor veterinarske stanice. Također smo imali jednu jako bitnu točku, to je prijedlog inicijative za izmjenu trase autoputa Tuzla-Orašje, točka koja je pobudila jako veliko interesovanje pa i kod vijećnika, a zadnjih dana, s obzirom da se vode aktivnosti i u Srebreniku i u Gradačcu i ostali građana gradskog područja Srebrenik, također imali smo jedan broj imenovanja u Domu zdravlja predsjednika upravnog odbora, imenovanja u Domu kulture, imenovanja u upravnim odborima sportskoj dvorani. Davanje saglasnosti smo imali za direktora veterinarske stanice. Od 19 točaka dnevnog reda koje su bile danas, 17 je usvojeno. Na današnjoj sjednici Gradskog vijeća Srebrenik podržana je informacija o stanju sigurnosti na ovom gradskom području za period januar-decembar 2021. godine.